Evo još jednom, čisto da vidite, dakle šaljica je bijela, a da vidite koje je boje takozvana pitka voda u staroj jezgri grada Karlovca. Pa vi sad sami procijenite da li biste vi pili takvu vodu ili ne bi. To je, evo da vidite, to je voda koju piju stanovnici povijesne jezgre grada Karlovca. Upravo o tom skandaloznom projektu, o uništavanju imovine građana u povijesnoj jezgri Karlovca, ali evo i trovanju vode, evidentno da to nije voda za piće, vi ju vjerojatno ne bi htjeli popit. Direktorica vodovoda kaže da je pitka, ali isto ne pije tu vodu. Dakle, o tome ću izvještavati sljedećih dana iz Karlovca, danas, sutra da, i preko sutra. Evo, sad je još jače. Dakle, ovo je sad, evo, natočena voda. Evo. Ovo je sad natočena voda iz slavine, iz vodovoda grada Karlovca, točnije vodovoda i kanalizacije. Već 3 minute curi. To je pitka voda u povijesnoj jezgri grada Karlovca. Dođite u Karlovac, ovo je turistička atrakcija i napite se svježe karlovačke vodovodne vode. Pratite ovih dana moja javljanja o ovom mega kriminalu u Karlovcu.